Pipa. Pip. Pup. Predstavite se. Ja sam Šegrt Lapić. Gdje se trenutno nalazimo? Nalazimo se trenutno na Korzu ispred kuće Brlić. Kojem povodu smo ovdje? Ovdje smo kako bi obilježili svijet bajki Ivane Brlić-Mažuranić, znači to je ovaj cijeli tjedan, a evo tu su sa mnom još i Kosjenka i Neva Nevičica kako bi animirali djecu koja dolaze i uputili ih malo u te bajke. I opišite nam što radite, koje smo? Pa evo imamo, znači ja kao Šegrt Lapić, tamo imam cipele, znači djeca mogu doći meni i pomoći mi ili isprobati kako bi to bilo da su oni šegrti, znači mogu oni probati čistiti cipele, mogu bojati na papiru, imamo i face painting, znači njima se nešto nacrta na licu ili rukama i to obično djeca vole. Ja sam Kosjenka. Ja sam Neva Nevičica. Gdje se trenutno nalazimo? Nalazimo se ispred kuće Ivane Brlić-Mažuranić povodom svijeta bajki. Ovdje dolaze djeca, posjete kuću Ivane Brlić-Mažuranić i galeriju. Ispred se nalazimo mi živi likovi gdje imaju priliku očistiti čizmice, obojati neki crtež, napraviti nešto od plastelina i također imamo face painting. Hvala.